U četvrtak, 7. ožujka u Katoličkoj gimnaziji organizirano je županijsko natjecanje iz latinskog jezika. Naša škola je već tradicionalno domaćin ovom natjecanju, a koordinator je ove godine bila profesorica Ivana Drmić. Na natjecanju su sudjelovali učenici općih i klasičnih smjerova. Program je započeo u kabinetu prirodoslovnih predmeta naše škole nakon uvodne pjesme Gaudeamus koju je izveo školski zbor pod vodstvom profesorice Marije Tonković. Gaudeamus igitur, jubelezum sumus. Nakon monologa kojeg je izveo Antonio Bebek, natjecatelji su dobili daljnje upute od profesorice Ivane Drmić. Ukupno je 28 učenika koji se natječu u četiri kategorije. Kategorije su latinski jezik za gimnazije, za klasične gimnazije, imamo latinski za strukovne škole i imamo jednog učenika u osnovnoj školi, latinski jezik za osnovne škole. Koje sve škole se natječu? Pa evo, imamo iz naše škole dosta učenika, zatim došli su nam u goste Srednja škola Pakrac i gimnazija Požega. I naravno naša bratska škola, to je osnovna škola, Katolička osnovna škola u Požegi. Ko sve čini ispitno povjerenstvo? Pa evo, nažalost, ove godine nam je kolegica Nada Lodeta, koju pozdravljamo ovim putem, malo u odsustvu. Tako da evo, prva sam ja koja nju mijenjam, dakle, u povjerenstvu. Zatim imamo nove snage, kolegicu iz Pakraca, Venesu Majavski, i kolegu Dominika Pavelića. Što mislite o tome što neki učenici govore da su latinski i grčki mrtvi jezici? Pa evo, s obzirom na ovoliki broj natjecatelja, mislim da je itekako vidljivo da su to itekako živi jezici. Jer dok god ima onih koji ih uče, koji ih vole i koji se evo i natječu, mislim da ti jezici itekako žive.